Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav iz Moskve. Trenutačno se nalazimo na pola puta između hotela Hrvatske nogometne reprezentacije i stadiona Lužniki na kojem će se igrati veliko finale svjetskog prvenstva. Konkretnije nalazimo se ispred Hrvatske fan zone koja je bila otvorena tijekom cijelog svjetskog prvenstva. A glavni razlog je upravo to što je Moskva bila glavno čvorište većini naših navijača koji su putovali diljem Rusije. Naravno da bi došli do ovoga mjesta morali smo proći čuvenim i prekrasnim moskovskim metrom, pa pogledajmo kako je to sve skupa izgledalo. Nalazimo se u stvari u dijelu najljepšega parka Ruske federacije, takozvanog Gorki park, koji dnevno posjećuje negdje oko 45.000 ljudi, a vikendima preko 250.000. Ova zona je osmišljena prije svega i od strane Hrvatskog nogometnog saveza, ali i od ljudi hrvatskih tvrtki koje inače rade ovdje, koji su pružili izravnu pomoć i podršku HNS-u pri realizaciji ove zone. Zona obuhvaća preko 7000 kvadrata, izgrađeno je posebno igralište za mali nogomet, imamo poseban sportski dio koje obuhvaća takozvani cyber nogomet. Ljudi imaju priliku igrati Sony PlayStation, stolni nogomet. Sve je to u potpunosti besplatno za sve posjetitelje Hrvatske fan zone. Također na dnevnom nivou imamo nekoliko koncerata dnevno. U početku nastupali su i hrvatski tamburaši, tamburaška skupina Sitni vez iz Osijeka, kojim se ja još jedan puta zahvaljujem na njihovom angažmanu. Zona dnevno prihvaća negdje oko 6 do 7 tisuća ljudi koji su u stvari u prolazu. Maksimalni broj ljudi koji smo u jednom trenutku imali ovdje je negdje na nivou 4,5 do 5 tisuća. Atmosfera je bila čudesna, navijali su ruski i hrvatski navijači zajedno bez ikakvog incidenta i uistinu evo Rusija se pokazala kao predivan domaćin, a Rusi uistinu od samoga početka podržavaju našu reprezentaciju i evo drago nam je da smo doživjeli i navijanja velikog dijela ruske publike na polufinalnoj utakmici protiv Engleza. Ne postoji niti jedna zemlja koja je sudjelovala i mnoštvo onih koji nisu sudjelovali na svjetskom prvenstvu, koji stalno ne izvješćuju iz ove fan zone Hrvatske i na taj način između ostaloga ne promiču samo hrvatski sport, nego Hrvatsku, hrvatsko gospodarstvo i prije svega hrvatski turizam. Evo gospodine Despot, hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vama najljepše.